Nije najispričanije gdje su učena sela na zemlji. Sina jedinica. Nakon 25 godina došla. Evo naš, ne mogu ni doći do Nike sad da vidim kako izgleda, ali da mi naći bar jednu kost. Pa da znam da ga imam. Nišan. Ostali znanika, dvoje djece. Ja, meni 81. godina. Hoću došli, će dolaziti, neću pitaj. Ali nek se je pronašla i nakon 25 godina. Neko se je smilo da kaže gdje su i šta su. Za zeta Almira Karmanović iz Trnopolja je nestao. On je njih probralo. Bio i moj sin, njega mog sina izrenilo iz autobusa, a njega uvela. I više nismo se ni videli ni ništa. A bili smo zajedno u Trnopolju. Moram reći da se radi u vrlo zahtjevnom lokalitetu, da se radi u vrlo teškim uvjetima rada, da se radi o jednoj faktički kamenoj grobnici sa posmrtnim ostacima žrtava. Ja, kamen je... Konačno se radi nešto što se čeka tolike godine. Da se razumijemo, prve žrtve, prvi ostaci su ovdje pronađeni još 2003. Danas je već 2017. 14 punih godina mi dolazimo maltene do one prave istine da će većina tih tijela, tih koji su ubijeni, 180 i nešto u ta dva autobusa, streljanje je bilo tako visoko. To je svire po ubijstvo. Radi se apsolutno ručno jer su tako su tijela žrtava prikrivena, jer su ovdje se radilo klasičnom organiziranom i sistematskom prikrivanju zločina gdje su bile angažirano nekoliko desetina pripadnika policije i civilne zaštite na prikrivanju žrtava gdje su te žrtve sa prvobitnog mjesta gdje su padale, gdje su ubijena, prebačena neki 50 metara dalje i kao takva su prikrivena ogromnim količinama kamenih naslaga. Mi smo do sada, prema našim procjenama, preko 30 metara kubnih kamena otklonili i na taj način došli do prvih posmrtnih ostataka žrtava.